Tu sam čovjek, tu kupujem. I to u više od 3700 DM prodavnica sa 62.600 zaposlenika u 13 evropskih zemalja, među kojima je i Bosna i Hercegovina. Već 15 godina DM Drogeriemarkt posluje na bosansko-hercegovačkom tržištu, nudeći kupcima bogat izbor proizvoda i usluga. A sami počeci DM-a u Bosni i Hercegovini vode u prvu DM prodavnicu u Sarajevu, u naselju Dobrinja. Naš cilj od samih početaka bio je ostvariti viziju koju je davno 1973. godine u Njemačkoj u temelji DM-a utkao osnivač Götz Werner, čovjek na prvom mjestu. U tome se ogleda ključ našeg uspjeha u proteklih 15 godina. Staviti na prvo mjesto potrebe pojedinca. Bio on naš zaposlenik, kupac ili poslovni partner. Ovo načelo poslovanja uspjeli smo održati i u periodima izazovnim ne samo za poslovanje naše kompanije, nego i za cjelokupno bosansko-hercegovačko društvo. Hrabro i ustrajno djelovanje svih pojedinaca u DM-u omogućuje i danas da to postižemo te budemo svijetao primjer u zajednici. I u godinama koji su pred nama težimo istom. Razvijati se u skladu s potrebama kupca, nudeći poseban doživljaj kupovine u kojem se osjećaju dobrodošlo, shvaćeno, gdje mogu potražiti savjet i pronaći sve ono što im je potrebno. U tome možemo uspjeti samo uz podršku zadovoljnih zaposlenika i poslovnih partnera. Stoga ovaj jubilej posvećujemo svima koji su postali dijelom naše velike DM obitelji. Uvijek s ponosom ističem da sam DM zaposlenica od trgovkinje u prvoj DM prodavnici u Tuzli do regionalne menadžerice koja danas vodi poslovanje 14 prodavnica. Upravo DM potiče taj rast i razvoj, a sve to potvrđuje priznanje za najpoželjnijeg poslodavca koje je DM opravdao i ove godine kada slavi 15. jubilej u posebno izazovnom periodu, stavljajući i dalje uvijek na prvo mjesto svoje zaposlenike i kupce. Po čemu je DM poseban i šta je to što u DM-u doživljaj kupovine čini posebnim? Kako bismo odgovorili na potrebe naših kupaca, kontinuirano ulažemo u unapređenje uređenja prodajnog prostora kao i unapređenje ponude proizvoda te usluge kupcima. Želja nam je da kupcu u svakom pogledu olakšamo svakodnevnicu, širokom ponudom na jednom mjestu po uvijek povoljno cijenama. Pored privatnih robnih marki DM-a i drugih poznatih brendova industrije, kroz inicijativu Zajedno pružamo podršku domaćoj proizvodnji. I ove godine smo odabrali 15 domaćih neetabliranih proizvođača. Trenutno zajedno s njima radimo na razvoju njihovih proizvoda i iste će kupci moći uskoro pronaći na policama DM-a. Kroz sličnu kampanju u 2017. godini smo proizvođačima Alpino sapuna i Wuling spužvice za peeling pružili podršku u plasmanu proizvoda i na hrvatsko tržište. Među više od 14.500 proizvoda na policama DM prodavnica nalaze se i proizvodi bosansko-hercegovačke kompanije Violeta, s kojom DM posluje od samih početaka. Od samih početaka poslovanja u Bosni i Hercegovini, Violeta i DM njeguju partnerske odnose, nudeći kupcima ono što im je u svakodnevnom životu najpotrebnije. Pritom se uvijek vodimo visokim standardima kvalitete naših proizvoda. U svemu što radimo želimo biti originalni, te se uvijek iznova inspirirati potrebama kupaca, baš kao i kompanija DM. Stoga, dijeleći iste ciljeve, zajedno rastemo i razvijamo se svih ovih godina, a vjerujemo da još mnoge uspješne tek dolaze. Neovisno da li kupac, poslovni partner ili zaposlenik, u središtu djelovanja DM-a je čovjek. Čovjek sa potrebama, željama i težnjama, kako u proteklih 15, tako i u narednim godinama koje s nestrpljenjem očekujemo. DM, tu sam čovjek, tu kupujem.